časnika gradili, obrazovali kao učene i profesionalne pripadnice i pripadnike oružanih snaga. Uložiti vrijeme učenje, čitanje u svoje znanje, najpametnije uloženo vrijeme i temelj budućnosti mladim ljudima. A kad se znanje spoji s hrabrošću i vojnim vještinama, onda imamo vojnike, časnike, dočasnike, koji su na ponos nacije, kako u Domovinskom ratu, tako i danas u generacijama koje se školuju na Hrvatskom vojnom učilištu. Zato svim bivšim i sadašnjim djelatnicima i djelatnicama, svim polaznicima čestitam 32. obljetnicu Hrvatskog vojnog učilišta dr. Franjo Tuđman. U godinama nakon Domovinskog rata nastavili ste se izgradnjom Hrvatskog vojnog učilišta kao mjesta izvrsnosti, što prepoznaju i naši partneri i naši saveznici. U ovoj prigodi zahvaljujem pripadnicima Hrvatskog vojnog učilišta dr. Franjo Tuđman koji su prepoznali važnost projekta za budućnost izgradnje Hrvatske vojske, koja je Domovinskom ratu hrabrošću i žrtvom svojih ljudi s vjerom u Boga obranila i oslobodila jedinu nam domovinu Hrvatsku.